Thundercats, jedan od onih serijala za kojima žalim i za kojim vjerujem da će se fanovi originalnog Thundercatsa složiti da je ono što se očekuje od moderne verzije poznate serije iz 80-ih. No, ako neki misle da je i ova serija svetlo grđe, neka slobodno napuste ovaj video. No dobro, da vidimo o kojoj epizodi riječ. Riječ o epizodi 8, The Duelist and the Drifter, odnosno kako bih ja to preveo, izazivač i skitnica. Zašto baš ova epizoda? Evo nekog opisa. To je prva epizoda koja je nastupila nakon velikog prvog arka u seriji, gdje naši junaci kreću u potragu za prvim kamenom i drugim riječima, ova je filler epizoda. I to vrlo kvalitetna filler epizoda, koja je održala vrlo dobru lekciju Lionu. Koju točno? To ćete sami vidjeti i zato ne bih više tratio časa. Prođimo kroz nju. Pantro i Tigra popravljaju Thunder Tank. There. Fire it up. We're gonna be here a while. Aha, to je sigurno. Za to vrijeme Lionel prikuplja zalihe i nalječuje na grad gdje se ljudi vole nadmetati sa svojim mačevima i oštricama, a i usput sretne nekog zeca kojeg ćemo zvati Skitnica, koji mu je rekao da se gubi odavde, jer inače bi mogao ostati bez tog sjajnog mača. Ali Lionel je samouvjereno ušao u grad i pokazao malo drugim natjecateljima što mač znamenja može. No da se pojavi tajanstveni mačebaoc kojeg ćemo zvati izazivač, odnosno duelist, no ja sam ovako preveo tako da ne želim čuti da krivo govorim, koji ga izazove na dvoboj i pobjednik uzima gubitnikom mač, što je i Lionel prihvatio. Nakon što je prihvatio dvoboj, ona Skitnica se pojavi i održi jednu lekciju Lionelu i ispričaju priču o kovaču koji se upravo ponašao kao on i nije baš dobro završio. Bez obzira na tu lekciju i priču, Lionel je došao na dvoboj i izgubio. Nakon malo jadikovanja, Lionel odluči napraviti mač sa kojim će ga pobijediti, ali... You're doing it all wrong. You need to... Thanks, but I can handle it. You don't give up easily, do you? Here, let me show you. Nakon dužeg vremena Skitnica je dovršio mač i Lionel opet izaziva izazivača na dvoboj. But this time, for all your swords. Baš veliki ulog. In addition to your blade, you must also put up your life. Ovo je još veći! Deal. Mislim da smo svi na Snarfovoj strani. Tokom dvoboja je Lionel iskoristio naučenu lekciju i pobijedio izazivača i vratio mač znamenja, a i usput je vratio duh starom kovaču. Eto vam na epizoda koja je vrlo odlična, naravno kao zasebna priča i fokusira se oko meni najdražeg zanata u ovakvim vremenima, kovanje oružja i naravno ova epizoda nosi jednu vrlo dobru poruku. Ne biti toliko samouvjeren, jer bi mogao izgubiti ono do čega ti je najviše stalo. Ili tako nešto, ili ova epizoda samo jedan veliki promašaj. To je na vama da prosudite. Do sljedeće najdraže epizode, pozdrav!